vrhunac vodenog vala očekuje se za 2 dana u srijedu. Tako je, Marta, no teško je to precizno odrediti točno u sat. No predviđa se da će vrhunac vodenog vala u Batinu stići u srijedu tijekom dana. U međuvremenu sve mjerodavne službe obilaze teren. Na terenu su uz predstavnike Hrvatskih voda, županijskog stožera i predstavnici civilne zaštite. Moj gost u večerašnjem dnevniku je ravnatelj Ravnateljstva civilne zaštite gospodin Damir Trut, kojemu želim dobra večer. Danas ste obišli područje Aljmaša i Batine. Prema vašem mišljenju, kakva je situacija? Dobro večer. Pa evo, mi smo s pripremama počeli vrlo rano, već početkom prošlog tjedna, kad su aktivirani stožeri civilne zaštite, Hrvatske vode i lokalne snage. Evo, danas smo aktivirali državnu intervencijsku postrojbu, ona je ovdje na ovom terenu, 34 pripadnika. Isto tako stavili smo u Hrvatsku vojsku 300 pripadnika Hrvatske vojske isto kao potporu cijeloj ovoj aktivnosti. Prognoze su isto nešto bolje nego što su bile u početku, tako da vjerujemo da će sve ovo proći ok. Naravno, ništa se ne prepušta slučaju. Na raspolaganju je i u pričuvi 50.000 pijeska, vreće pijeska. Što se tiče civilne zaštite, uspostavili ste i bazu operacija u regionalnom centru Osijeku u Bizovcu, osnovali tim za spašavanje od poplava i tim sa bespilotnim letjelicama. S kojom svrhom i koliko će vam to olakšati posao na terenu? Tako je, u bazi operacije u Bizovcu je 34 pripadnika državne intervencijske postrojbe, 9 timova sa čamcima i 3 tima sa bespilotnim letjelicama. Mi imamo u pričuvi isto tako još 100-tinjak pripadnika i nekih 20-ak čamaca ako bi to trebalo, što vjerujemo da neće. Evo, danas su bili 2 čamca, 2 tima su bila na terenu, jedan u općini Draž, drugi u općini Erdut i oni su bili na ispomoći stanovništvu koje se nalaze u 2 vikend naselja, vikend naselje Ušće i vikend naselje Zeleni otok, gdje su im dostavljali one potrebe koje imamo 2 bolesnika koji su, evo, dostavljan je i agregat za struju ako bi nestalo struje, tako da mogu imati svu pomoć medicinsku koja im je potrebna. I vrlo kratko, koliko vam moderna tehnologija pomaže u poslu i obilasku terena? Pa apsolutno moderna tehnologija mijenja veći broj ljudi. Mi smo sa dronovima nadzirali i ta vikend naselja, a isto tako i nasipe uz Dunav. Znači, ako bi se vidjelo da negdje ima određene situacija propusta, vrlo rano se to može spoznati i isto tako i uputiti onda snage koje to trebaju rješavati. Hvala vam lijepa na razgovoru. Dakle, vrhunac vodenog vala očekuje se u Batini u srijedu tijekom dana, no predviđa se da će vodostaj Dunava u tim trenucima biti niži za 50 cm od onog u rekordnoj 2013. kada je iznosio 776 cm.